Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu jalla vala dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede dosljedno do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle vala podari svoje blagodati, dobrote i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju blagodat, dobrotu i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje koje ćemo primijeniti u svome životu, u svoj život njime uz Allahu dozvolu popraviti i inša Allahu ta'ala zadobiti Allahovo zadovoljstvo na dunjalu koje je na ahiretu. Kao što vam je poznato, prošlog četvrtka bilo je riječi o djelima usred kojih vaga vjernika na sudnjem danu biva teška. Spominjali smo određena djela koja će na sudnjem danu imati posebnu težinu. I rekli smo da bi nam ta djela trebali biti prioriteti. Mnogi od nas rade usput ono što stignu. Vjernik ne bi trebao biti, kao što kažu naši prethodnici selefu salih, poput onoga koji noću skuplja drva, spusti ruku i mnogo šta grabi, skuplja. Ne, vjernik ne treba da bude takav. Ne živimo život prijašnjih naroda, čiji je životni vijek bio ogroman. Živimo kao ko je došlo u hadisu 60-70 godina. Rijetki su oni koji nadžive više. Zato trebali bismo svoj život ispuniti ovim dijelima, koja će posebno biti teška na vagi vjernika na sudnjem danu. Zgodno bi bilo kada bi neko ponovio ta djela. Spomenuli smo 14 glavnih djela, a ispod njih mnoga još djela smo spominjali. Bi li neko barem nešto rekao o njima? Dobro. Ama ne bi. Da ukratko ponovim, da ne dužim mnogo, da pređemo dalje. Dakle, spomenuli smo otprilike tih nekih 14 dijela. Rekao sam, to nije ograničenje, postoje još mnoga druga dijela, ali zbog vremena prostora nismo u mogućnosti bili više da spominjemo ih. Na prvo mjesto spomenuli smo iskrenost u riječima i dijelima. Iskrenost u riječima i dijelima je prva obaveza kojom nas je obavezao Allah subhanahu wa ta'ala i to je ono zašto će se posebno nagrađivati i to je ono zbog čega druga dobra djela bivaju i tekako teška. I spominjali smo određene primjere sadake, dobrovoljnog namaza na mjestu gdje nas niko ne vidi i mnoge druge primjere. Zatim na drugom mjestu spomenuli smo lijepo ponašanje, jer je doslovno došlo u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog ponašanja. Na trećem mjestu, koliko se sjećate, spomenuli smo savlađivanje srdžbe radi Allaha subhanahu wa ta'ala, sputavanje srdžbe radi Allaha subhanahu wa ta'ala, jer je došlo u hadisu nema gorčijeg djela za kojeg će se više biti nagrađeno od suzbijanja srdžbe radi Allaha jalla vala. Na četvrtom mjestu spomenuli smo poznati hadis kojeg smo u prilici maltene danas svaki dan da jeli praktikujemo i da se vratimo kući sa ogromnom nagradom, a to je praćenje i klanjanje dženaze namaza. Praćenje i klanjanje dženaze namaza, kako je došlo u hadisu, ko bude pratio dženazu i klanjao, zatim je pratio sve dok se u potpunosti ne završi s njom, hatta jefruga, sve dok se u potpunosti ne završi sa mejitom, sa umrlim, vratit će se kući sa dva kirata, sa dva kirata. Pitali su ashabi, a šta je to kirat, kolika je to mjera, pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, koliko je brdo Uhud, kirat, koliko je brdo Uhud, dakle čovjek se vraća ukoliko bude pratio i klanjao dženazu namaz, vraća se sa dva Uhuda, sa ogromnom nagradom. Koliko je dva Uhuda? Rekli smo, Uhud iznosi 8 km, je dug, kilometar je 48 metara visok. Zatim na petom mjestu spomenuli smo noćni namaz i o njegovoj vrijednosti i njegovoj važnosti i težini na sudnjem danu spominjali hadisa. Zatim na šestom mjestu spominjali smo sva dijela koja imaju vrijednost noćnog namaza. Odnosno, spomenuli smo određena dijela koja imaju vrijednost noćnog namaza. Ukoliko čovjek ne bude u mogućnosti da klanja noćni namaz, može da čini druga dijela koja imaju vrijednost noćnog namaza. Pa ako se sjećate, spomenuli smo koliko, 10-11 dijela. Klanjanje jacije namaza u džematu i sabah namaza u džematu. Ko klanja jaciju namaz i sabah namaz u džematu kao da je klanjao cijelu noć. Biće mu upisano kao da je cijelu noć od jacije do sabaha proveo u noćnom namazu.
A namaz, kako je došlo u hadisu Ajše kod imama Muslima, je najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Noćni namaz, najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Zatim došlo je u hadisu, 4 rekata prije podnevskog farda su ravna jednaka noćnom namazu. Pa smo rekli klanjanje 4 rekata prije podnevskog farda. Na trećem mjestu spomenuli smo klanjanje teravih namaza za imamom sve dok imam u potpunosti ne završi hatta yunsarifa. Sve dok ne ode sa svoga mjesta u potpunosti ne završi sa namazom, bit će mu upisano kao da je cijelu noć proveo u noćnom namazu. Na četvrtom mjestu, kao dijelo koje ima vrijednost noćnog namaza, spomenuli smo ko prouči noću 100 ajeta iz Allahove knjige, kako je došlo u hadisu Temima ibn Ausa Darije. Rečeno je, rekao je Allahov poslanik alejhi salatu tum hadisu, ko prouči noću 100 ajeta iz Allahove knjige, bit će mu upisan noćni namaz. Bit će mu upisana vrijednost noćnog namaza. Zatim rekli smo za one koji ne mogu da prouče svaku noć toliko ajeta, došlo je u hadisu ko prouči zadnja 2 ajeta sure Al-Bekare, to će mu biti dovoljno. Kaže Hafiz ibn Hajar, jeste, postoje mnogi komentari ovih riječi, to će mu biti dovoljno, ali najpreče značenje koje bi se trebalo uzeti na prvom mjestu obzir jeste, to će mu biti dovoljno kao noćni namaz, to će mu biti zamjena, to će mu biti zamjena za noćni namaz. Zatim smo ponovo na 6. mjestu spomenuli lijepo ponašanje, jer je došlo u hadisu da čovjek sa svojim lijepim ponašanjem dostiže stepene sa'ima el-qa'ima, onoga koji stalno posti, odnosno posti najbolji post i onoga koji noću stalno klanja, odnosno klanja najbolji noćni namaz. Na 7. mjestu spomenuli smo hadis Ebu Hurere kod Buharije, kod Muslima, u kojem stoji da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, ko ispuni potrebu udovice i siromaha, on je poput borca na Allahovom putu ili poput onoga koji stalno posti i onoga koji stalno klanja. Pa ispunjavanje potrebe potrebnih na prvom mjestu udovice i siromaha jednako je, ravno je noćnom namazu. A mi smo svi u prilici, malte ne, da ovo svaki dan činimo. Svako od nas u familiji ima žensku osobu, tetku, ne znam koga više, jeli, ko je možda izgubio muža. Nema muža. Dakle, udovica je u prilici da svaku noć mu se piše noćni namaz, najbolji noćni namaz. Zatim na 8. mjestu kao dijelo koje ima vrijednost noćnog namaza spomenuli smo pridržavanje za lijepo ponašanje prilikom odlaska do mjesta gdje će se klanjati džuma i tokom slušanja hutbe. Jer je došlo u hadisu, ko se na dan džume okupa i porani omeša, volem jerkeb i ode pješke, a ne sa prevoznim sredstvom, i približi se imamu i pomno sluša imama, ne razmišlja o nečemu drugom, niti progovara za svaki njegov korak, bit će mu upisana godina dana posta i godina dana namaza, noćnog namaza. Za svaki njegov korak bit će mu upisana godina dana posta i godina dana noćnog namaza. Dakle, da se ujutro na dan džume okupaš, da poraniš, da ideš pješke do džamije, ne sa prevoznim sredstvom, da se približiš mjestu gdje će stojati hatib, da ga pomno slušaš, za svaki korak koji napraviš godina dana posta, godina dana noćnog namaza. Zatim na 9. mjestu spomenuli smo ribat, bdijenje na Allahom putu, čuvanje straže na Allahom putu, jedan dan, jednu noć, kako je došlo u hadisu, ko bude stražario na Allahom putu, jedan dan, jednu noć, tomu je bolje od mjesec dana posta i mjesec dana noćnog namaza. I na 10. mjestu spomenuli smo čvrsta odluka da će se ustati na noćni namaz, je li tako? Jer je došlo u hadisu, ko čvrsto naumi da će ustati na noćni namaz, pa ga oči svladaju, hatta yusbiha, sve dok ne nastupi sabahsko vrijeme, bit će mu upisano ono što je naumio učiniti, a san će mu biti sadaka od njega gospodara. I na 11. mjestu smo spomenuli, da onaj koji poduči ovome druge, imaće vrijednost noćnog namaza. Jer je došlo u hadisu, ko ukaže na dobro, poput je onoga koji ga i radi. Ko ukaže na dobro, poput je onoga koji radi. Pa kada podučiš druge ovim dijelima koja imaju vrijednost noćnog namaza i oni čine, imaju vrijednost noćnog namaza, imaš i ti, za Allahov dozvol. Zatim smo dalje spominjali dijela koja će biti posebno teška na vagi vjernika na sudnjem danu, pa smo rekli mnogobrojno učenje Allahove knjige, Kur'an i Kerima, i brojni su hadisi koji govore jeli o tome. Za svaki proučeni harf čovjek ima 10 dobrih dijela. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, ja ne kažem da je elif, la, mim jedan harf, već je elif harf, lam harf, mim harf. Jel, i slično. Zatim na 8. mjestu spominjali smo sadaku. Jeste vi šta reći? Sadaku. I spominjali, dakle, određene hadise koji govore o vrijednosti. Poznata mi je hadis u kojem se spominje kada čovjek udjeli svoga imetka, lijepog imetka, Allah ne prima osim lijepo, udjeli sadaku koliko je datula. Da to Allah dželevala prihvati svojom desnicom i ta sadaka raste u njegovoj desnici i narasta koliko je brdo.
I Allah dželle vala je o tome i rekao u Kur'anu Kerimu: "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Allah dželle vala poništava korist kamate. Neće se čovjek koristiti od kamate dok korist, vrijednost, nagrada, veličina sadake i tekako raste. Allahov poslanik alejhi salatu sam je ukazao da neće se čovjeku što god podijeli u sadaku iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala ništa umanjiti od imetka. Rekao je: "Ma naqasat sadaqatun min mal." Bilo je dovoljno po pravilima arapskog jezika da se kaže "ma naqasat sadaqatun malan", ali ovdje potvrdio rekavši "min mal", sigurno, ama baš sadaka neće umanjiti imetak, već će dakle povećati. Zatim smo na 9. mjestu spominjali djela koja imaju vrijednost sadake. Djela koja imaju vrijednost sadake, pa smo spomenuli dva djela: lijepa pozajmnica, odnosno da čovjek više puta pozajmi nekome, bratu koji je prezadužen, treba mu stalno, teško, kraj s krajem, jeli, pa samo što ti vrati, on ima potrebu opet od tebe da pozajmi. Pa onaj koji je imućan, koji je u mogućnosti da pozajmi, neka gleda, neka pozajmi, jer je došlo u hadisu: ko dva puta pozajmi, piše mu se sadaka. Ko dva puta pozajmi, piše mu se kao da je udijelio sadaku. Zatim smo spomenuli drugo djelo, a to je odgađanje duga, odnosno termina kada da se vrati dug prezaduženu. Vidiš, dakle, ne može da vrati nekako, pa da mu odgodiš. Došlo je u hadisu: za svaki odgođeni dan piše ti se sadaka. Za svaki odgođeni dan. Pa imućni koji su u prilici mogu ništa da, jeli, dadnu od svoga imetka, da svaki dan udjeljuju sadaku, da podijele ljudima, i kad ljudi treba da vrate, da im odgode. Vrati za mjesec. Svaki dan, toku tog mjeseca, njemu se piše sadak. Da je udijelio, a ništa nije udijelio od svoga imetka. Ako to učini iskreno radi Allaha, svakako. Zatim smo na kojem 10. mjestu spomenuli izdržavanje svoje porodice. Udjeljivanje imetka na svoju porodicu. Jer je došlo u hadisu, poznato vam, 4 dinara. Dinar koji se potroši na Allahom putu, dinar koji se dadne za oslobađanje roba, dinar koji se dadne siromahu za njegove potrebe i dinar koji se utroši na svoju porodicu. Najvrijedniji dinar od ova 4 je onaj koji se utroši na svoju porodicu. Na drugom mjestu u hadisu je došlo da je dosta čovjeku grijeha da zapostavi onoga koga je dužan izdržavati. Dosta je čovjeku grijeha da bude upropašten, da ga taj grijeh upropasti, da zapostavi izdržavati onoga koga je dužan. Zatim smo na 11. mjestu spomenuli provođenje noći kadra u ibadetu. Provođenje noći kadra u ibadetu, došlo je u kuranskom ajetu: "Lejletul kadri khayru min alfi shahr." Noć kadra je bolja od 1000 mjeseci. U kojima nema te noći, svakako ona po svome bereketu, svojoj vrijednosti, svome značaju, ali nama, ako je ne provedemo u ibadetu, neće biti vrijednija od 1000 mjeseci. Dakle, ovdje samo ukoliko je provedeš u ibadetu, vrednije ti je da nju provedeš u ibadetu nego 1000 mjeseci drugih da provodiš u ibadetu. Dakle, vrednije je da je provedeš u ibadetu. Na 12. mjestu spominjali smo spominjanje zikra, veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala, i spominjali brojne zikrove koji će biti posebno teški kod Allaha subhanahu wa ta'ala na vagi na sudnjem danu. Jel, riječi alhamdulillah, riječi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi l'azim, također zikr subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa mitade kalimati i druge zikrove koje smo spominjali. Na 13. mjestu spomenuli smo sabor, strpljenje, jer je Allah dželle veala rekao: "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." U suri Zumer, doista samo strpljivi će biti bez računa nagrađeni. Jeli? I na 14. mjestu spominjali smo djela koja Allah voli, koja su Allahu posebno draga, i kao takva djela će biti i posebno teška na vagi vjernika. Pa smo spomenuli određena djela: vjerova Allaha, vjerova poslanika, borba na Allahom putu, naređivanje dobra i odvraćanje od zla, hađu mebrur, ispravno obavljanje hađa, održavanje rodbinskih veza, obavljanje namaza u njegovom vremenu, popunjavanje safa, jer je došlo u hadisu: Allahu najdraži korak je korak kojeg napravi vjernik da bi popunio prazninu u safu, je li tako? I brojne druge, je li, hadise i djela smo spomnjali. Jeste, braćo. Čovjek se treba truditi da čini što je god moguće više djela. Naročito u ovom našem vremenu. Selef, naši prethodnici, u drugom, trećem hidžretskom stoljeću spominjali bi, kažu, kada se pred nama, na našim skupovima, na našim sjelima spomenu ashabi, tabiini, mi bismo se sramotili. Kada bismo govorili o njima, o njihovim životima, njihovim ibadetima, mi bismo se sramotili. To je rekao Abdulaziz ibn Abi Ruwad, koji je živio u 3. hidžretskom stoljeću. Mi živimo u 15. hidžretskom stoljeću. Šta bismo mi rekli?
Šta mi možemo da kažemo? Samo je ova kibla ostala zajednička nam, čini mi se. Ne imamo blaho i mnogo zajedničkog s njima. Jeste, trebamo se truditi da činimo što je god moguće više ovih dobrih dijela koja će biti posebno teška na vagi na sudnjem danu. Ali na drugoj strani također moramo se čuvati grijeha, loših dijela koja poništavaju dobra dijela. Vjernik koji želi sebi uspjeh na dunjalku i na ahiretu, kako treba činiti dobra dijela, treba isto tako čuvati se loših dijela grijeha. Treba se čuvati loših dijela grijeha. Ajša radijallahu ta'ala anha je rekla, doista nećete sresti Allaha subhanahu wa ta'ala ni sa čim boljim od klonjenja od grijeha. Allaha nećete sresti ni sa čim boljim od klonjenja od grijeha. Čuvajte se grijeha, sustegnite se od grijeha, to je najbolje djelo s kojim ćete sresti Allaha subhanahu wa ta'ala. Ebu Ejub el-Ansari radijallahu ta'ala anha je rekao, čovjek učini dobro djelo i ponada se njemu, ne obraća pažnju na loša djela, pa sutra kad dođe na sudnji dan, loša djela ga opkruže i unište. Nije cilj samo da činiš dobra djela, moraš se čuvati i grijeha. Poznat vam je govor Huzejfe radijallahu ta'ala anha koji kaže, jedni su pitali Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam dobro, a ja sam ga pitao o zlu, bojeći se da me ono ne snađe. Kao što čovjek čini dobra djela, mora se čuvati i loših djela. Večeras, vjerovatno neće opet biti dovoljno vremena, spominjemo grijehe, loša djela koja umanjuju naša dobra djela. Dakle, s onog tasa vage dobrih djela skidaju. Malo ili mnogo ili u potpunosti. Ima grijeha koji mogu nam sva dobra djela poništiti. A nas Allah sačuva takvi. A ima i grijeha koja mogu dobro skidati naša dobra djela. Zato, dakle, na vjerniku i vjernici koji žele uspjeh i na dunjalku i na ahiretu jeste da se pozabave kako činjenjem dobrih djela, isto tako da se upoznaju sa grijesima, sa lošim djelima i da budu što je god moguće dalje od njih. Postoje grijesi, mali grijesi. Jeste. Allah subhanahu wa ta'ala će oprostiti male grijehe. Kao što o tome govori u brojnim kuranskim ajetima. Pa kaže u suri An-Najm, Alladine yajtanibuna al-kaba'ir al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Oni koji se sustegnu velikih grijeha, naročito razvrata, Allah će im preći preko malih grijeha. Allah će im preći preko malih grijeha. Doista je milost tvoga gospodara jeli obilna, prevelika. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nisa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Ako se vi budete klonili velikih grijeha, mi ćemo vam preći preko malih grijeha. Međutim, ovi kuranski ajeti ne znači da čovjek ne treba obraćati pažnju na male grijehe. Učinio sam mali grijeh, šta fali, klanjaću u džematu. Učinit ću neko dobro djelo. Innal hasenati yudhibne sejjat. Doista dobra djela poništava i loša djela. Učinit ću neko dobro djelo. Jeste, nije problem. To dobro djelo će pobrisati uz Allahovu dozvolu. Allah je tako propisao, odredio da dobra djela poništavaju loša djela. Međutim, kada ćeš prestati sa činjenjem malih grijeha? Jer po definiciji ehli sunneta val džemata mali grijesi, ukoliko se čine konstantno, pogotovo javno, prerastaju velike grijehe. Onda više nije slučaj s malim grijesima. Onda je slučaj sa velikim grijesima koji dobro skidaju sa vage dobrih djela. Pa vam je poznat slučaj malih grijeha u hadisu Allahovog poslanika alejhi selam. Pa kaže, dobro se čuvajte malih grijeha. Da su mali grijesi bezazleni, ne bi na ovakav način upozorio Allahovog poslanika alejhi selam na njih. Dobro se čuvajte malih grijeha. Uistinu, primjer malih grijeha je poput primjera skupine ljudi koji putuju pa nakon izvjesnog vremena odsjednu u jednoj dolini da odmore. Pa jedan donese jednu grančicu, drugi donese drugu grančicu, sve dok dovoljno ne skupe granja, grančica, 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 sve dok dovoljno ne skupe granja da potpale vatru i sebi spreme jelo. Na takav način grijeh mali, jedan, drugi, treći, peti, deseti, sakupe se na čovjeku i unište ga, sagore ga. Čovjek se treba čuvati. U drugom hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, dobro se čuvaj malih grijeha, jer je doista Allah subhanahu wa ta'ala zadužio posebno meleka za male grijehe. Pa kaže u komentaru, ako je zadužio posebno meleka za male grijehe,
ne smije se poigravati. Ako je posebno melek zadužen za njih, poseban melek, ne treba se poigravati. Dakle, mali grijesi. Zatim veliki grijesi. A veliki grijeh je šta? Šta je po definiciji veliki grijeh? Po definiciji ehli sunneta ol džemata veliki grijeh je šta? Neću primjera, nego sve ono zašto se obećava kazna na dunjalku ili ahiretu. Sve ono što izaziva Allahovu sržbu, Allahovo prokletstvo, odricanja Allahovog poslanika, alihi salatu, samo od počinioca tog djela. Pa kaže, nije od nas onaj ko nas vara. Men gašena lejse minna. Ko nas vara, nije od nas. Varanje je veliki grijeh. Nije od nas onaj koji podigne oružje na svoga brata. Jeli, i slično. Djelo za koje se Allah srdi, obećava se Allahovo prokletstvo. Dakle, to je veliki grijeh. To je veliki grijeh. Kao što nam je poznato, za veliki grijeh treba se pokajati. Ukoliko se čovjek ne pokaje, s tim velikim grijehom brišu mu se dobra djela. U ogromnoj mjeri. Brišu mu se dobra djela. Kao što dobra djela poništavaju loša, isto tako loša djela poništavaju dobra djela. Dakle, sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala nazvao velikim grijehom, ogromnim, velikim, najvećim grijehom, zašto se obećava kazna na dunjalku, na ahiretu, što izaziva Allahovo prokletstvo, Allahovu sržbu i od čijeg se počinioca Allahov poslanika alihi salatu sam odriče. Kao primjer, a tih dijela je mnogo. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, toliko ih je mnogo da se ne mogu pobrojati. Ih je mnogo. Toliko mnogo da se ne mogu pobrojati. Primjer, kaže Allahov poslanika alihi salatu sam, doista od najvećih grijeha je da čovjek se oženi, ispuni svoju potrebu s tom ženom, zatim je pusti, ne dadne joj njen vjenčani dar. Da čovjek unajmi radnika, nakon što mu obavi posao, otjera ga, ne dadne mu platu. I da čovjek se poigrava sa životinjom sve dok je ne ubije. Da čovjek ubije životinju iz igre i zabave. Dakle, sve ovo veliki grijeh. Zatim imamo upropaštavajuće grijehe. Grijesi koji čovjeka upropaštavaju, koji mu poništavaju dobra djela u potpunosti ili u dobroj mjeri. Na prvom mjestu, svi islamski učenjaci se slažu, bez imalo razilaženja, da je širk djelo koje poništava sva čovjekova dobra djela. Širk je grijeh koji poništava čovjekova sva djela, sva dobra djela. Ništa mu ne ostaje. I Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj knjizi spominje da širk neće oprostiti. Širk Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti sutra na sudnjem danu. Ko bude činio širk na dunjaluku, ne pokaje se, ne ostavi se dotičnog djela i ne pokaje se, sutra dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah mu to neće oprostiti. Pa kaže u suri An-Nisa 48. i 116. ajetu. Dakle, u suri An-Nisa 2 slična kur'anska ajeta. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Doista Allah neće oprostiti da mu se čini širk. Oprostit će ono što je manje od toga, kome bude htio. Pa toliko je širk opasan da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao Muhammedu alihi salatu wasalam, objavio njemu i svim prethodnim poslanicima, le in ashrakte le yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Da si ti učinio širk, kada bi ti učinio širk, sva tvoja djela bi bila poništena i bio bi na sudnjem danu od propalih. Muhammedu alihi salatu wasalam, lakad uhije ilajke wa ilal ladine min qablik. Tebi i onima prije tebe objavljeno, kada bi ti učinio širk, Allahu smatrao nekoga ravnim, nekoga sličnim, nešto od ibadeta uputio, od ibadeta ono što Allah voli, čime je zadovoljan, od riječi, dijela, javnih tajni uputio nekome drugom, mimo Allahu, tvoja dijela bi bila sva poništena. Kada je to rečeno za Muhammed alihi salatu wasalam, onda sigurno za sve ljude. Kogod bude činio širk Allahu subhanahu wa ta'ala, mako on bio. Jer Allah dželle ve ala kaže, ja nemam potrebe ni za kim. Ja sam najneovisniji. Pa onaj ko mi u dijelu nekoga pripiše, ja ostavljam i njega i njegov širk. Niti mi je potreban on, niti je potrebno njegovo djelo. Mako on bio. Zatim, nevjerstvo. Da čovjek učini nevjerstvo. Kufr. Da učini djelo, postupak, riječ ili ubjeđenje. Čovjeka može izvesti iz vjere i riječ, može izvesti iz postupak, a može također i ubjeđenje da nosi u srcu.
kao što su munafici nosili nevjerstvo u srcu. I tih je primjera mnogo. Kamo sreće je kada bi bilo vremena, mjesta, prostora i života da se ova djela izučavaju što je god moguće više i detaljnije. Jeste, mi imamo brošure u kojima se spominje 10 dijela koja izvodi iz islama, poznato kao nevakidul islam, stvari koje izvodi iz islama. Jeste, to je 10 glavnih. Dakle, 10 glavnih koji obuhvataju mnoge druge. Ali mnogo, mnogo je tih dijela. Hanefijski pravnik El-Behuti, naš savremenik, umro je, jel? U svome dijelu Kešaful Kina, fikskom dijelu, hanbelijskog, dakle, mezheba, spominje poglavlje o riddetu, otpadništvu. Spominje 400 dijela koje izvodi iz vjere. 400 dijela koje izvodi iz vjere, nabraja. 400 dijela. Pa od tih, kao primjere, nemamo kada da spominjemo, od tih je ismijavanje s vjerom. Ismijavanje s vjerom. S bilo čime iz vjere, ono što je potvrđeno kitabom, vjerodostojnim sunnetom, oko čega su islamski učenjaci složili, ko se bude ismijavao, iz igre i iz zabave govorio, ismijavao se s vjerom, govorio loše o vjeri, izlazi kometak iz vjere. Ma ko bio? Poznato vam je šta se desilo na putu do Tebuka. Od Medine do Tebuka je ogromna udaljenost. Kada je bila bitka na Tebuku, nije bilo mnogo jahalica, moralo se ići polahko, mnogi su išli pješke, moralo se često odmarati, pa na jednom od odmaranja munafici i drugi koji su bili s njima, rekli su za karije, za učače hafize, učače Kur'ana. Ne znamo da ima većih izjelica od njih i ne znamo da ima većih kukavica od njih u boju. Pa je Allah dželle veala objavio u suri Taube 65. i 66. ajet. Vala in sa'altahum. Ako bi ti njih pitao, što ste to govorili? Zašto ste tako govorili o čuvarima Allahove knjige? Lejekulunne innama kunna nehudu ne labe. Oni bi ti rekli, mi smo samo igrali se i zabavljali. Samo da nam prođe vrijeme. Nemamo šta pričat. Nemate šta pričat. Imate pričat o čuvarima Allahove vjere, Allahove knjige. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kul ebillahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzijun. Reci, zar ste se sa Allahom, sa Allahovim riječima, Allahovim ajetima, sa Allahovim poslanikom ismijavali? La ta'tadiru kad kefartum ba'de imanikum. Nemojte se pravdati, postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici. Postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici. Pa onaj koji se ismijava s bilo čim iz vjere, a poznato je da je to potvrđeno Kur'anom, poznato je da je to od vjere, potvrđeno je da je to od vjere Kur'anom, vjerodostojnim hadisom, islamska ulema se ima stav o tome, jednoglasan stav o tome, nema razilaženja po tom pitanju ko se bude ismijavao, makar sa najsitnijom stvari, izlazi iz vjere. Krajno ozbiljna stvar. Ko se bude ismijavao sa vjernikom, nosiocem vjere, zbog njegove vjere, ne zbog, ne znam, nešto lično ima sprem njega, pa se ismijava s njim. Ne, ismijava se zbog toga što on nosi vjeru. Izlazi iz vjere, kao što kaže šejh Abdullah Džibrin, rahimahullahu ta'ala. Zatim, preziranje nečega od vjere. Možda i čini, ali preziri, teško. Čuvajte se dobro ovoga. Treba sve prihvatiti u vjeri. Što god dođe od vjere. Allah nam je propisao tu vjeru. Allah zna kakvi smo, šta nam treba i propisao nam je najbolje. Nema toga koji bi nam ugodio, koji nam bi propisao kao što nam je Allah dželle veala propisao. Zasigurno najbolje. Pa ti prihvati iako nisi u mogućnosti da radi. Da radiš, neka tvoja prsa budu široka spram toga. Jeste, Allah je propisao, trenutno nisam u mogućnosti. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: "Ma amartukum bihi fa'tu minhu ma istata'tum." Ono što nam naredio, radite koliko možete. Ja ću se truditi, radi, da radi. Ali ne smijem to mrziti, ne smijem to prezirati. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Muhammed: "Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah." Zbog toga što su oni prezirali ono što Allah objavljuje, Allah je njihova djela poništio. Prezirali su nešto od Allahove vjere, od Allahove riječi, od Allahove propisa koji su propisani, zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala poništio njihova djela. Zatim, druga djela koja poništavaju dobra djela, drugi grijesi, pretvaranje, mali širk, pretvaranje. I ovome treba dobro voditi računa. Ovo se nađe kod svih nas, bez izuzetka.
u jednom od predanja je došlo da niko iz moga umeta neće biti sačuvan toga. Zadesit će ga makar mali dio. Čovjek treba dobro voditi računa o pretvaranju, uljepšavanju i ibadeta radi nekoga drugog, činjenja nekog od ibadeta radi nekoga drugog. Rijetki oni koji su toga sačuvani. Došlo je da je pretvaranje toliko skriveno, kao što je skriven crni mrav na crnoj stijeni u crnoj noći. Toliko neprimjetno čovjeku prilazi. Zato treba dobro voditi računa o tome. I prošli puta sam spominjao i taj hadis je poznat. Iako je poznat, treba ga stalno spominjati o trima kategorijama s kojima će se potpaliti džehennem. Mudžahid, onaj koji je podijelio svoj imetak i onaj koji je cijelo vrijeme tražio šerijatsko znanje i dijelio ga, podučavao drugi. Prvo će oni biti bačeni u džehennem. Zato što se onaj borio da se kaže kako je junak, onaj dijelio svoj imetak da se kaže kako je darežljiv, onaj širio znanje da se kaže kako je učen. I to je rečeno na dunjalu kojim ništa nije ostalo. Na ahiretu im ništa nije ostalo. Rečeno je to za njih na dunjalku i dobili su ono što su tražili, na ahiretu im ništa nije ostalo. Zato dakle treba dobro voditi računa. Zatim, od dijela koja poništavaju dobra djela, od grijeha koji poništavaju dobra djela, a i tekako prisutno kod nas, dizanje glasa iznad poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam glasa, odnosno izdizanje svoga mišljenja iznad riječi postupaka Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Ja braći i sestrama stalno govorim, prvo sebi pa i njima, da učimo, proučavamo suru Al-Huđurat. Sura Huđurat, kako su je pojedini komentatori Kur'ana nazvali, sura ahlaka, sura edeba, odgaja čovjeka. Po mnogo čemu i u mnogo čemu. Na prvom mjestu odmah odnos spram Allaha, Allahove riječi, sunneta Allahovog poslanika alihi sallam. Odmah prvi ajeti. Pa u drugom ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." O vjernici, nemojte izdizati svoje glasove iznad vjerovjesnikovog glasa i nemojte ga dozivati kao što jedni druge dozivate. Nemojte ga smatrati kao što smatrate jedni druge. Da se možete njemu suprotstavljati, njegovim riječima, kao što možete se suprotstavljati jedni drugima. Da vaša djela ne bi bila poništena, da vi to i ne osjetite. Poznat vam je slučaj Sabita ibn Kajsa nakon objave ovog ajta, drugog ajta sura Al-Huđurat. Sabit ibn Kajs, radijallahu ta'ala, nije dobro čuo. Imao je problema sa sluhom, nije dobro čuo. I nama je poznato onaj koji slabije čuje da glasnije govori. Da glasnije govori. Pa Sabit ibn Kajs radijallahu ta'ala, kada bi razgovarao sa Allahovim poslanikom alejhi salatom, njegov glas bi bio prodorniji i soči. Kad je objavljen ovaj drugi ajet sure Al-Huđurat, Sabit ibn Kajs, nakon što je čuo te ajete, otišao u svoju kuću i danima nije izlazio, plakao. Allahov poslanik alejhi salatom tražio ga. Pa jedan od ashaba kaže: "Ja ću ga potražiti, on je moj komšija, ja ću otići da vidim šta je s njim." Pa je otišao i našao ga u kući. Oborio glavu, Sabit ibn Kajs i plače. Kaže: "Šta je? Ja sam od stanovnika džehennema. Moja su djela poništena." "Šta je?" Kaže: "Ja sam izdizao svoj glas iznad glasa vjerovjesnika alihi salatu wasalam." Shvatio je doslovno, jeste, tada za vrijeme Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, kada bi se razgovaralo iz učtivosti, edeba prema njemu, poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam, trebalo je stišati svoj glas. Međutim, nakon njegove smrti, ovaj ajet, kako kažu komentatori Kur'ana, odnosi se na izdizanje svoga stava, svoga mišljenja, svojih riječi iznad riječi Allahovog poslanika. Brojni su danas takvi. Da nas Allah sačuva toga. Jeste, kažu. Kur'an kaže tako, hadis kaže tako, ali sve je dobro bilo do to ali. Da si rekao Kur'an i hadis kažu tako i radi se po tome i gotovo. Ali tradicija naša ovakva, tradicija onih onakva, sve zabrlja. Nema to ali. Rekao Allah, rekao Allahov poslanik alejhi selam, završeno.
Zbog čega je Allah objavio knjigu, zbog čega je slovo poslanika, alejhi salatu vesselam, ako ćemo mi nekoga drugog uzimati za uzora, za izvor naše vjere. Izdizanje, dakle, glasa, izdizanje svoga stava iznad poslanikovog stava. Zatim, odbacivanje Allahove riječi i sunneta Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, odnosno idenje ispred Kur'ana i sunneta. I ne tražimo, ne pitamo šta kaže Allah, šta kaže poslanik. Ono što kažem, tako je. I mnogi tako. Ne interesuje me šta kaže Allah, šta kaže poslanik, bit će onako kao kažem ja. Mnogi su takvi. Kada će biti poništena djela onome koji prihvata Kur'an i sunnet, ali kaže, mislim da je ovo bolje sada za ovo vrijeme. Šta je onda sa onima koji uopće ne uzimaju za Kur'an i sunnet? A došlo je u prvom ajetu sure Al-Hujurat, ja ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih. O vjernici, nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika. Nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika. Poznat vam je povod objave ovog kuranskog ajeta. Došla je delegacija Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, pa kada su trebali vratiti u svoje mjesto, kaže Abu Bekr, Allahov poslaniče, odredim tog i tog za njihovog vođu emira, kaže Omer, ne, odredim tog i tog. Pa se počeli svađati. Oko emira? Oko čovjeka? A kamoli oko drugih pitanja iz vjere? Ogromnih pitanja iz vjere. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga objavio ovaj kuranski ajet. Nemojte ići ispred Allaha i Allahovog poslanika. Allah će ga obavijesti. On će reći ko će im biti emir. A kamoli, dakle, o propisima vjere. Zatim, prkos Allahu. Prkošenje Allahu je grijeh koji poništava čovjekova dobra djela. Odnosno donošenje suda, idenje ispred Allaha subhanahu wa ta'ala, donošenje suda, naročito o ljudima. Poznat vam je slučaj kada jedan dobar, pobožan čovjek savjetovao lošeg pijanicu i nakon nekoliko pokušaja, nekoliko navrata pokušavao da ga popravi, na kraju mu kaže Allah ti neće oprostiti. Pa Allah dželle ve ala kaže, ko si ti da se uzdižeš iznad mene? Ko si ti da se uzdižeš iznad mene i da kažeš da ja mu neću oprostiti? Njemu sam oprostio, a tvoja dobra djela sam poništio. Zato budimo, nemojmo biti kadije ljudima. Pozivajmo ljude, da se poprave ljudi. Nemojmo iznositi sud o njima. Ima ko će donijeti sud o njima. Daleko, daleko učeni on od nas. I dobro poznaje Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu. Zatim propuštanje ikindije namaza. Ostavljanje ikindije namaza poništava dobra djela toga dana. Kako je došlo u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da je rekao, men tereke salate la asri faqad habita amaluhu. Ko ostavi ikindiju namaz, njegova dobra djela su poništena. Ko ostavi ikindiju namaz, njegova dobra djela su poništena. Pa kažu komentatori, dobra djela toga dana. Ko ostavi ikindiju namaz, dobra djela toga dana su mu poništena. Da čovjek ostavi ikindiju, da ostavi u potpunosti namaz, u potpunosti mu bivaju dobra djela poništena. Ali ko ostavi samo ikindiju namaz, djela toga dana mu bivaju poništena, kako kažu islamski učinjaci. U drugom hadisu stoji, ko propusti ikindiju namaz, to je jednako kao da je izgubio porodicu i metak. Koliko je teško, opasno propustiti namaz bez ikakvog razloga, naročito ikindiju namaz, kao da čovjek izgubi porodicu i metak. Došao si ovdje, akšam, iščekuješ jaciju, klanjao akšam u džematu, jaciju ćeš klanjati u džematu, imaš vrijednost također iščekivanja nakon obavljenog namaza, jeli da iščekuješ narodni namaz, to je jedno od dijela, jeli, zbog kojeg čovjek biva stalno u namazu i povećavaju mu se njegove deređe kod Allaha subhanahu wa ta'ala, brišu grijesi i klanjaš jaciju namaz. Bude ti upisano kao pola noći da si proveo u noćnom namazu, ali možda si propustio ikindiju namaz. I šta misliš, vratiš se posle jacije kući, zateknete tamo požar, sve ti izgori, i žena, i djeca, i metak koji si skupljao dugo godina, imao planove, maštao. E, toliko je jednako ostaviti ikindiju namaz. Da dođeš kući i nikoga, ženu,
troje, četvero, petero djece, babu, majku, sve otišlo. Toliko je jednako ostaviti ikindiju namaz. A mnogima od nas, ne samo ikindija, već mnogi namazi prolazi. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Hafizu ala salavati wa salati al-usta." Jeli čuvajte sve namaze, a posebno srednji namaz, odnosno ikindiju namaz. Narušavanje Allahovih granica u tajnosti, kada se čovjek osami, grijehe koji poništava dobra djela, mnogo. Pa u hadisu Selbana radijallahu ta'ala kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Zasigurno znam ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan sa dobrim dijelima poput bijelih brda Tihame." Ovo su ogromna brda. Kaže, zasigurno znam ljude iz moga umeta koji će doći sa toliko dobrim dijelima, ali će ih Allah pretvoriti u prah i pepel. Ta ogromna dijela. Pa se Oban se zabrinu. Kaže, sifhum lena, djellihim lena, opiši nam ih Allaho poslaniče, do u detalje, kako ne bismo mi bili od njih, a da i ne znamo. Pa sutra da dođemo sa tako ogromnim dijelima, budu pretvorena u prah i pepel. Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: "To su vaša braća. Izgledaju kao i vi. I klanjaju noću kao i vi. Ali kada se osame, prelaze Allahove granice. Kada se osame, čine grijehe. Kada su s drugima, nema nikakvih problema. Drže se vjere, daleko su od harama, međutim, kada se osame, onda čine grijehe." Kao što je rekao Ebu Ejub el-Ansari, nije poenta da čini samo dobra djela, već da se čuvaš loših djela. Nije bogobojazan onaj koji čini ogromna dobra djela, već je bogobojazan onaj koji, kada je u prilici da učini grijeh, sačuva se to grijeh. Zatim, bespotrebno držanje pasa. Jedno je od djela koje je tekako danas kod nas prošireno, uvodi se malo pomalo, ugledajući se na zapad koji zapada, i sa tim postupkom vjerniku se brišu ogromna dobra djela svaki dan. Došlo je u hadisu: ko bude bespotrebno držao psa, koji bude držao psa bespotrebno, nema potrebe za tim psom da čuva njegovo imanje ili za lov, svaki dan mu se od dobrih dijela briše koliko je brdo Uhud. Svaki dan od dobrih dijela mu se briše koliko je brdo Uhud. Ko bude bespotrebno držao psa. U drugim hadisima je došlo da meleki ne ulaze u kuću u kojoj se nalazi pas, slika, zvono. Ako meleki bereketa, misli se meleki bereketa, ne ulaze u takvu kuću, onda ulazi neko drugi. Pa nema dakle ni bereketa u onim dijelima, niti ima dobrih dijela, niti ima podrške, pomoći da se čine dobra dijela, pa se na drugoj strani čine loša dijela. Zatim, pitanje gatara i sihirbaza. Da čovjek upita nešto gatara, sihirbaza, vračara, samo da ga upita, ne da mu povjeruje, već da ga upita. Došlo je u hadisu, jeli, ko ode sihirbazu, gataru, vračaru, pa ga pita, namaz mu se ne prima 40 dana. Vrijednost namaza mu se ne prima 40 dana. Klanja, ništa od tog namaza nema. Od tih koliko? 200 namaza nema ništa. Nema nikakve koristi. Mora da klanja, ali od toga nema nikakve koristi. A najveću korist čovjek, nakon tevhida, nakon ulaska u islam, ima od namaza. Najviše će biti nagrađen za to, jer je to Allahu najbolje, najdraže djelo. Zatim sljedeće, 10. Je li vjerovanje. Jeste, ode, pita ga i povjeruje onda. Prihvati od njega. Vjerovanje sihrbazima, gatarima, vjerovanje onom horoskopu, nazivanje u kasne sate, onoj koja čita po dlanu i u finđanu i slično. A čovjek povjeruje. Rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: ko ode vračaru ili gataru pa povjeruje u ono što on kaže, faqad kefara bima unzila ala Muhammed. Taj je zanegirao ono što je objavljeno Muhammedu. Taj ne vjeruje ili taj učinio nevjerstvo u ono što je objavljeno Muhammedu. Najbolje je ne komentarisati ovaj hadis, jel tako? Najbolje je ne komentarisati ovaj hadis. Postoji govor islamskih učenjaka, šta se misli na ovo? Taj je zanevjerovao u ono što je objavljeno Muhammedu. Taj je učinio nevjerstvo u ono što je objavljeno Muhammedu. Opasno djelo, dakle, itekako. Zatim,
konzumiranje alkohola je grijeh koji poništava dobra djela. Pijenje alkohola je grijeh koji poništava dobra djela. Stoji u hadisu Abdullah ibn Omera radijallahu anhuma da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, ko pije alkohol, namaz mu se ne prima 40 jutara. 40 dana mu se ne prima namaz. Vrijednost namaza, ko pije alkohol. Klanja, mora klanjati. Ako ne klanja, znam se šta je s njim. Ko pije alkohol, 40 dana mu se ne prima namaz. Pa ako se pokaje, Allah mu primi pokajanje. Ako se vrati alkoholu, 40 dana, ponovo mu se ne prima namaz. Ako se pokaje, Allah mu primi pokajanje. Ponovo se vrati, koji treći puta, ponovo se vrati alkoholu, 40 dana mu se ne prima namaz. Ako se pokaje, koji je ovo, četvrti put, ako se pokaje, Allah mu neće primiti pokajanje. I napojit će ga iz rijeke na sudnjem danu, iz rijeke gnoja. Ako pije alkohol, namaz mu se ne prima 40 dana. Pokaje se, Allah primi pokajanje. Ponovo pije alkohol, 40 dana ne primamo se namaz. Pokaje se, Allah primi pokajanje. Ponovo pije alkohol, 40 dana ne primamo se namaz. Pokaje se, Allah mu neće primiti pokajanje. Četvrti puta, Allah mu neće primiti pokajanje. I napojit će ga, dakle, iz rijeke gnoja. Dokaz, dakle, u ovom hadisu da mu se ne primaju namazi, da mu se ne prima vrijednost namaza. Zatim, narušavanje ljudskih prava, uznemiravanje ljudi, činjenje nasilja ljudima, činjenje nepravde ljudima. Poznat vam hadis u kojem kaže Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, hadis Ebu Hurere, etedrune menil muflis. Znate li ko je bankrot? Znate li ko je propalica? Pa kažu ashabi, kod nas je bankrot, propalica, gubitnik, onaj koji nema novaca, niti ima imetka da ga proda pa da dođe do novaca. Pa kaže, nije taj. U mome ummetu to nije bankrot. A brojni su od nas bankroti. Poigravaju se. Skupljamo danas mnogo dobrih dijela, na kraju uz kahvu poništimo sve to. Bankrot u mome umetu, kaže poslanik alejhi salatu sam, je onaj koji dođe na sudnji dan s namazom, primljen namaz, s postom, primljen post, sa zekatom, primljeno sve. Međutim, ogovorio je ovoga, potvorio je ovoga, opsovao je ovoga, ovo me je prosuo krv, ovo me ukaljao čast, ovoga je ubio, ovoga je udario, pa će se davati od njegovih dobrih dijela, izmirivat će se ta njegova nepravda, to njegovo nasilje, pa će se potrošiti namaz. Vrijednost namaza, koja je ogromna, potrošće se. Vrijednost posta, potrošće se. Vrijednost zekata, potrošće se. I na kraju će nastanti džehennem. To je bankrot. Mogao je zbog svoga namaza, posta, zekata da bude na posebnim deređama, na posebnim stepenima. Nije čuvao svoj jezik. Zato kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, Allah se smilovao čovjeku koji ode svome bratu na dunjalu koji traži halala za nasilje, nepravdu koju mu je učinio. Allah se smilovao čovjeku koji ode još na dunjaluku dok ima dinara i dirhema da izmiri svoje nasilje, svoju nepravdu koju je učinio. Prije nego li prestanu dinari i dirhemi, prije nego li nastupi dan kada će se izmirivati sa dobrim djelima. Također došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, dobro se čuvajte nepravde, nasilja, čuvajte se koliko je god moguće, jer čovjek će doći na sudnji dan sa ogromnim djelima. Kada ugleda ta svoja dobra djela, pomislit će, ja sam uspio, spasio sam se, ogromna dobra djela. Međutim, kaže, neće prestajati dolaziti ljudi i govoriti, gospodaru moj, učinio mi je nepravdu, učinio mi nasilje, gospodaru moj, učinio mi nasilje, sve dok se ne potroše sva njegova dobra djela. Zato dobro se čuvam. Allah dželle veala je prejasno rekao, inni haramtu zulma ala nafsi, ja sam sebi zabranio nepravdu. Allah kaže, ja sam sebi zabranio nepravdu, nasilje, a sve je u Allahovim rukama. Kada bi se gledalo dunjalučki, tako, ono što imaš, možda radiš s njim što hoćeš. I to se ne smatra nepravdom, nasiljem, tako? Možda uradiš sa svojim imetkom što god hoćeš. Ali Allah dželle veala kaže iz svoje dobrote, blagodati, milosti, ja neću
nikome da činim nasilje, nepravdu, pa sam to učinio zabranjenim i vama, zato nemojte činiti jedni drugima nasilje. A svjesni smo da sljedbenici Muhammeda alejhi salatu vesselam mnogi jedni drugima čine nepravdu, nasilje. Zatim, shodno ovome i loše ponašanje. Loše ponašanje, loše ophođenje poništava dobra djela. Poništava dobra djela. Džaba mu namaz, džaba mu post, džaba mu ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, ako se ne ophodi prema ljudima, Allahovim robovima, onako kako Allah mu je propisao. Allah subhanahu wa ta'ala koji je propisao namaz, post, zekat i ostale ibadete, isto tako propisao je da se sa svakim lijepo postupa. Da se svakome od nas, mako on bio, vjernik, nevjernik, dobar vjernik ili grešnik, munafik, vjernik, licemjer, novotar, bilo ko, da mu se govore lijepe riječi. Ne radi dodvoravanja, da bi se pridobio za dunjalučke interese. Ne, već da bi se pridobio za Allahovu vjeru, da bi se njegovo stanje popravilo. Sa svakim se lijepo govori, jer je došlo u suri Al-Bekare, vakulu linnasi husna. I svim ljudima govorite lijepe riječi. Svim ljudima govorite lijepe riječi. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio taj kuranski ajet. On nam je propisao taj ibadet. Mi nemamo izbora, hoćemo li ili nećemo, to nam je naređeno. Ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Kul li ibadi yaqulu allati hi ahsan. Reci mojim robovima da govore samo lijepe riječi. To Allah naredio. Ja i ti nemamo izbora, hoćemo li govoriti lijepe riječi, hoćemo govoriti proste, ili ćemo psovati jedni druge. To nisu pokorni robovi Allah subhanahu wa ta'ala. Zato su učenjaci rekli, pogledajte sve kuranske ajete o kojima se spominju ibadeti, uglavnom u tim kuranskim ajetima spominju se i naredbe na činjenje dobročinstva ljudima. Obavezno, gdje god se spominje činjenje ibadeta Allahu, spominje se i činjenje dobročinstva ljudima. Jedno je uslovljeno drugim. Ibadet Allahu neće biti primljen bez lijepog postupanja sa ljudima. Gdje god Allah naređuje i samo mene obožavajte, nikoga drugog, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i činite svaki vid dobročinstva roditeljima, siromasima, bližnjoj rodbini i kako ide redoslijed. Zato dakle, čuvajmo se, podučimo se lijepom ponašanju. Čitajmo knjige koje govore o tome. Družimo se s ljudima koji se lijepo obhodi. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari lijepo ponašanje, lijep moral, ahlak. Prošli puta smo o tome malo više govorili. Allahov poslanik alejhi salatu koji je bio na posebnom stepenu lijepog ponašanja, je li tako? U suri Al-Qalam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, doista si ti na posebnom stepenu morala. Kaže za njega, za svoga poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, on kada god bi se pogledao ogledalo, govorio bi Allahumma kama hasanta khalqi fa hasin khuluqi. Kao što si uljepšao moj izgled, gospodaru, uljepšaj moj moral. Poslanik Muhammed alejhi salatu. Gdje smo mi? Kakvi smo mi? Neka se obrate našim porodicama, kogod hoće da sazna o nama kakvi smo, šta smo, naše ponašanje, neka se obrati našim porodicama, dobit će spisak. Kakvi smo? Nemamo se čime pohvaliti. Pa je krajnje vrijeme dok smo još na dunjaluku, dok se možemo popravljati, dok postoji dunjaluk, mjesto rada da se popravljamo i da radimo. Sutra kada nastupi sudnji dan nema više povratka. Što si se popravio, popravio. Kada izađe sunce sa zapada i kada duša dođe do grla, kada se pojavi životinja, nikome iman više neće koristiti. Popravljanje da čovjek primi, da postane vjernik, neće koristiti. Da se čovjek popravi u imanu, neće koristiti. Gotovo. To su jasni dokazi jeli nastupanja sudnjeg dana. Zatim, bavljenje kamatom. Za loše ponašanje jeli, postoje mnogi dokazi, da ne spominjemo. Došlo je u hadisu, doista loše ponašanje uništava dobra djela kao što sirće uništava med. Poznat vam je slučaj one žene koja je zbog mačke ušla u džehennem. Zbog mačke, lošeg ophođenja prema životinji. Pa također slučaj one žene kada je obaviješteno njoj, Allahov poslanik alejhi salatu, da ona mnogo posti. Mimo obaveznog posta, mnogo dobrovoljnog posta ima, mnogo noćnog namaza, mnogo dijeli sadaku, ali svojim jezikom uznemirava komšije, pa je rekao, hije finnar, ona će biti u vatri. Ništa neće imati od tih dobrih dijela. Nije se lijepo obhodila. Na drugoj strani, spomenuta moja žena koja klanja samo obaveze namaze, posti samo obavezni post, nešto malo daje.
koliko je mogla, nešto malo, spominje se suhi sir, da bi odlomila suhog sira i dala kao sadaku, ali ne uznemirava komšija svojim jezikom, pa je rekao, ona će biti u džennetu. Ona će biti u džennetu. Sustegnula se, radila od dobrih dijela koliko je mogla, ali od loših dijela, konkretno uznemiravanja, jele lošeg ponašanja, bila daleko. Zatim bavljenje kamatom poništava čovjeku dobra djela. Ulaženje u kamatne kredite, poslovanje sa kamatom, čovjeku poništava dobra djela. Jedne prilike su Ajše radijallahu anha došle žene. Jedne prilike su Ajše došle žene. Da je upitaju određena pitanja. Pa je prva od njih upitala za poslovanje sa Zaidom ibn Erkam, ashabom. Prodala mu je robinju na odgodu. A on je njoj dao, prodao tu istu robinju vratio za gotovinu. Pa ju pitala. Pa je rekla Ajša radijallahu ta'ala, ko je Zaid ibn Erkam? Ashab. Poznat. Kaže, obavijesti ga, ako ne prestane s tim, ako se ne pokaje od toga, ako ne ostavi to, da ništa od džihada sa Allahim poslanikom nema. Džihad, posebno dijelo u islamu. S poslanikom također. Kaže, ako se ne ostavi toga, obavijesti ga da ništa od džihada nema. Poništen mu je. Poništen mu je. Nema ništa od tog dobrog dijela. Bavljenje kamatom. Također, postoje određena dijela koja se računaju kamatom, u koja mnogi mi ulazimo. Nismo ih ni svjesni. A zbog toga dobra djela nam se dobro brišu, skidaju. Zato je ovo predavanje, Allah najbolje zna, vrijednije, potrebnije od prethodnog. Čovjek treba se upoznati sa lošim dijelima i biti što je god moguće dalje od njih. Pa je došlo da je vrijedno jednako kamati. Šta? Došlo je u hadisu, ko se bude zauzimao za svoga brata, činio šefat, zauzimao se, ne znam, da dođe preko reda, da jeli, dođe na liječenje prije ili da ga primi ovdje ili onda, uglavnom poznato zauzimanje. Ko se bude zauzimao za svoga brata, pa mu on dadne poklon za to i on primi, faqad ata baben azimen min babi riba, ušao je na ogromna vrata kamate. A to je kod nas, kod svih proširano, tako? Nije problem, ja ću to srediti. Ajde, ne možeš ti pati, ja srediti, ti mu doneseš hediju. I on to uzme. Ko se bude zauzimao za svoga brata, pa mu on dadne poklon za to i on prihvati, faqad ata baben azimen min ebovabi riba, ušao je na ogromna vrata kamate. Zatim, došlo je u hadisu, inne min erber riba, od najvećih vidova kamate je kaljanje časti muslimana. Salam alaikum. Kaljanje časti muslimana. Doista, od najvećih vidova kamate je uzdizanje iznad časti muslimana. A ta kamata zna obrisati čak i džihad. Mnogi koji gledaju da učine ovo najbolje, vrhunac islama, takfire ulemu. Takfire ulemu, je li tako? Takfire učenjake. Izdižu se, došlo je ovdje da je najveći vid kamate koja briše džihad. Da je najveći vid kamate koja briše džihad uzdizanje na časti muslimana, običnog, a kamoli... kamo li učenog? Pa dakle, ono što skupimo od ogromnih dijela, dobrih dijela, možemo vrlo lahko da poništimo. Zatim, 15. dijelo, samoubistvo. Samoubistvo. Poznat vam je slučaj, da mnogo ne duljim, jer činim se da nema mnogo vremena. Jeli, Allahov poslanik alihi salacom u jednoj od bitaka je rekao da će taj i taj biti stanovnik Vatre. A taj se borio junački u borbi. Pa kada je čuo ove riječi jedan od ashaba, nije mogao da to nikako pojmi. A ovamo se junački bori, niko ne može da se sa njim sukobi, a da ga on ne savlada. Allahu poslanik alihi salacom kaže za njega da će biti od stanovnika Vatre. Pa je na kraju pratio ga, pozabavio se njime, pratio ga i na kraju, kada su ovoga snašle teške rane, zadobio mnogo rana, mnogo uboda, jeli kopljem ili sabljom, naslonuo se, u jednom rivajtu stoji na sablju, a u drugom rivajtu da je izvukao iz stobolca, jeli strijelu, naslonio se i ubio se. Samoubistvo. Samoubistvo, dakle, briše dobra djela i čovjeka odvodi do džehennema.
Zatim 16. grijeh. Bezrazložna neposlušnost žene i mužu. Nema on žena, pa je vam lakše. Ali preneste. Radi njenog dobra. Bezrazložna neposlušnost mužu, da žena bude neposlušna mužu, to je grijeh koji joj poništava dobra djela. Ili spriječava da joj se prime dobra djela. Vrijednost dobrih djela. Došlo je u hadisu, trima kategorijama se namaz, vrijednost namaza ne diže iznad njihovih ušiju, iznad njihove glave. Pa je spomenuta žena čiji muž zanoći srdit na nju. Žena čiji muž zanoći srdit na nju. Ona klanja, ali od tog svog namaza nema nikakve koristi. Nema nikakve koristi. A namaz je najbolje djelo, u hadisu Abdullah ibn Mas'uda, Allahov poslaniče, koja su to Allahu najdraža djela, pa je rekao na prvo mjesto, as-salatu ala waktiha, namaz u njegovo vrijeme. Allahu najdraže djelo. I za njega će Allah najviše nagraditi. Kada je propisao 50 namaza, na početku, jel tako, bilo nam je propisano 50 namaza, to ukazuje na Allahovu ljubav prema namazu, na mjesto namaza kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A došlo je da neće se izdignuti namaz iznad njenih ušiju ženi, čiji muž zanoći srdit na nju, ljut na nju, pa neka se ne poigrava. Zatim dalje stoji u hadisu, niti će se dići vrijednost namaza imamu koji predvodi džemat, a oni ga preziru. Ne prihvataju ga. I ovo su dobro naše stare efendije praktikovali. Ukoliko ne dolazi jedan džematlija, nema ga, ne dolazi, ne znam, jednu džumu, drugu džumu, treću džumu, nema ga na namazu, ode posjeti ga. I kaže, jesi li ti bolestan ili si nešto zahatorio na mene? Ako nađe jednog u mjestu da se ljuti, on pakuje svoju torbu i ode. Neće više da bude u tom mjestu. Imam. Jer se ne dižu mu dobra djela, ukoliko ga ljudi preziru, ali dolaze radi namaza i klanjaju za njima, ali preziru ga, njemu se ne pišu dobra djela, ne diže mu se dobro djelo tog njegovog namaza. I došlo je također treća osoba, jeli, rob, sluga koji pobježe od svoga gazde i vlasnika. I zadnje djelo da spomenem, ali opet, dakle, sve su ovo primjeri neograničenja. Prigovaranje na udjeljenu sadaku. Da pomogneš potrebnoga siromaha i kad god ga sretneš, spomeneš mu tu svoju pomoć. Vidi kako se tvoje stanje popravilo. Vidi sad da je bolje. I toliko da to pređe u uznemiravanje. Da to pređe u uznemiravanje. Pa čovjek kaže, bolje da mi nisi pomogao. Što me stalno uznemiravaš ti? Allah dželle ve ala kaže, ja ihaledine amenu, la tubtilu sadaqatikum bil menni val eda, u suri Al-Baqara. Vjernici, nemojte poništavati svoju milostinju sa prigovorom i uznemiravanjem. Nemojte poništavati to što ste udjelili sa svojim prigovorom. Sadaka, posebno djelo za koje Allah posebno nagrađuje. Omer radijallahu ta'ala kaže, na sudnjem danu će se dobra djela nadmećati, koje je bolje od njih, pa će sadaka reći, džaba vam je, ja sam od svih najbolja. Od svih vas ja sam najbolja. I poznate su brojne vrijednosti sadake i milostinje. Poznat vam slučaj, prošli puta smo spominjali one žene koja je prepolovila datulu i dala curici s jedne i s druge strane, pa kaže poslanik alihi salacom, to pola datule, ta pola, polovica hurme, uvela ju je u džennet. Dala svojoj dječici, uvela je u džennet. Zato nemojmo, što god podijelimo, podijeliš, ne pitaj što si mi došao, pa juče si bio, ako možeš da dadneš, dadni i ne prigovaraj. Dakle, braćo, kao što je rekao Allahov poslanik alejhi salatu u hadisu Muaza ibn Džebela, na kraju, obavijesti stanovnike Jemena da je povratak, sigurni povratak Allah. Ennel maradda ila Allah. Sigurni povratak je kod Allah. U džennet ili u džehennem. Mjesto u kojem će se vječno boraviti i nikada se u njemu neće umrijeti. Gledajmo dakle da se za ovo mjesto pripremamo još na dunjalku. Sa činjenjem dobrih dijela, ne živimo dug životni vijek, zato ga iskoristimo u činjenju dijela koja će biti posebno vrednovana, posebno teška kod Allaha subhanahu wa ta'ala. O njima smo govorili i na drugoj strani gledajmo da sačuvamo ta svoja dobra dijela ne čineći grijehe, ne čineći loša dijela koja ih poništavaju u određenoj mjeri dobro ili potpuno. Na prvo mjesto svakako širk, čuvat se širka, a mnogi u ovim danima, ovim večerima to čine,
nevjerstva se čuvati svakako, ali i malih grijeha. Male grijehe ne trebamo ni podaštavati, jer oni, kada se sakupe na čovjeku, unište ga u potpunosti. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.